Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Pratite vijesti Mreže TV. Ministrica regionalnog razvoja i fondova Europske unije Gabriela Žalac posjetila je Splitsko-dalmatinsku županiju, sastala se sa županom Zlatkom Ževrnjom i njegovim suradnicima, te s gradonačelnicima i načelnicima s područja županije. Ministrica je prisustvovala i konferenciji Nova infrastruktura za suradnju sveučilišta u Splitu i gospodarstvu u 21. stoljeću u amfiteatru nove zgrade triju fakulteta. A zatim je posjetila lokacije projekta novih studentskih smještajnih kapaciteta Splita, Solina i Klisa. Ministrica regionalnog razvoja i fondova Europske unije Gabriela Žalac u radnom je posjetu Splitsko-dalmatinskoj županiji. Iako je bila prije 15 dana, protokol tada nije predviđao detaljnije upoznavanje s projektima koje ova županija razvija na svome području. Danas joj je sve prezentirao župan sa zamjenicima, a kao najvažnije izdvojen je dovršetak brze ceste Solin-Omiš. Isto tako smo naveli važne projekte u području poljoprivredne proizvodnje i proizvodnje električne energije. Na prvom mjestu tu je znači projekt odvodnjavanja i navodnjavanja Sinjskog polja i izgradnje hidrocentrale Korita. To je integralni projekt za koji smo potpisali sporazum o suradnji sa HEP-om i Hrvatskim vodama, te nedavno i ovaj bio javni natječaj otvoren, znači otvorene ponude za izradu idejnog rješenja tog cijelog projekta vrijednosti gotovo 7,5 milijardi kuna. Svakako da će tu biti potpora znači, samog ministarstva prema europskim fondovima u tom dijelu, isto tako i Imotsko-bekijsko polje, odvodnjavanje i navodnjavanje gdje smo ranije dobili nekih 380.000 eura za projektnu dokumentaciju. Istaknuli su u županiji i projekte koji su potrebni u području energetske učinkovitosti osnovnih škola i domova za starije osobe. U području kulturne baštine nedavno su potpisani i ugovori vrijedni 37 milijuna kuna. A mi u županiji znači razvijamo turističko-informativni centar. Za taj projekt je javni natječaj u tijeku, ali evo osjećamo nekako potrebu i tražimo neku pomoć sufinanciranja u tom centru za znači ugradnju opreme za vizualizaciju svih kulturnih sadržaja na području naše županije. Ono što bih htjela istaknuti u svakom slučaju je ta 2017. godina koju će naše ministarstvo u suradnji sa županima, znači regionalnim koordinatorima i svim jedinicama lokalne samouprave provesti zaista u izmjeni zakonske regulative o regionalnom razvoju. U tom dijelu evo želim najaviti izmjene zakona o regionalnom razvoju, novi zakon o potpomognutim područjima, zakon o otocima koji isto tako već datira prije 20 godina, zapravo nije mijenjan. Što se tiče zakona o PPDS-u, isto tako on je već u 6 izmjena i dopuna išao, iz tog razloga će ga zamijeniti zakon o potpomognutim područjima. Ono što je najvažnije u nizu najavljenih izmjena su podzakonski akti zakona koji će regulirati indeks razvijenosti i središnju elektroničku bazu projekata, što ministrica Žalac drži nužnim za kvalitetno upravljanje. Puno je posla pred nama, planiramo to završiti do 7. mjeseca, isto tako pustiti onda u saborsku proceduru kako bi sve u punu primjenu išlo s 1.1.2018. godine. Ministrica je najavila i veliku novu za otočane. Do kraja godine će se unutar njenog resora otvoriti i uprava za otoke. Nakon sastanka sa Splitsko-dalmatinskim županom, ministrica Gabriela Žalac sastala se sa gradonačelnicima i načelnicima više općina kako bi poručila da su im vrata ministarstva svima otvorena. Predstavila im je rad i planove ministarstva kao i natječaje koji slijede. U ovoj financijskoj perspektivi na raspolaganju im je 10,7 milijardi eura iz europskih fondova. Ja želim zaista znati što se događa sa svim projektima na terenu i na koji način možemo vezati i razvojne projekte uz izvore financiranja iz svih operativnih programa, ne samo iz operativnog programa konkurentnosti i kohezija, već i za program ruralnog razvoja i za program operativni program za razvoj ljudskih potencijala, isto tako i operativni program za pomorstvo i ribarstvo. Mislim da ćemo na takav način doskočiti problematici korištenja fondova. Mislim da možemo, želimo, pokušajemo i mislim da ova odluka, recimo da se uprava za otoke, da je izvanredna stvar za kompletno otočno stanovništvo. Vi znate da imamo 1244 otoka sa hridima i sve to. Imamo oko 120-125 tisuća stanovnika na otocima koji sa ovom upravom vjerojatno
pokušat ćemo naći načina da ostanu ljudi na otoku, da žive, da sudjeluju u razvijanju otoka na određeni način. Nadam se da će se svi otoci još bolje povezati. Pa želje za povlačenje sredstava EU fondova svakako postoje i postoje određeni projekti, ali isto tako na razini kompletnog tog dijela postoji jedan veliki problem, to su zemljišne knjige, jer onog trenutka kad nemate riješeno vlasništvo, znači ako niste riješili zemljišne knjige, postoje izvjesni problemi gdje ste ograničeni u apliciranju bilo kojeg projekta. A problem nad problemima ove županije je Centar za gospodarenje otpadom u Lećevici. Prošli tjedan je ministar Dobrović bio sa županom u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Dobili smo rješenje kojim se pobija rješenje koje je izdano samo nekoliko dana ranije. Ono je u naravi, metodološke naravi, dakle u obrazloženjima kaže se da nije poštovana procedura u samom ministarstvu, a ne zaslugom Splitsko-dalmatinske županije. Sutra imamo ponovo sastanak s ministrom, nadamo se da ćemo iznaći rješenje izlaska iz ove situacije. Čuli ste kolegu Šašića vezano za Lećevicu. Mi kao grad Split želimo našoj županiji da ide svojim tijekom Lećevica, jer od toga zavisimo i mi. Međutim, što se tiče grada Splita, mi smo u rokovima za početak realizacije sanacije Karepovca. A nakon jutra provedenog sa čelnicima gradova i općina, ministrica je prisustvovala događanju na Sveučilištu Splitu, nakon čega je razgledala buduće studentske lokacije na Klisu i u Solinu. Ministar znanosti i obrazovanja Pavao Barišić posjetio je Sveučilište u Splitu. Radni posjet je započeo susretom sa studentima i zaposlenicima Filozofskog fakulteta, koji su ga posjetili da niti 11 godina nakon osnivanja fakulteta nemaju vlastite zgrade. Filozofski fakultet ima 10 odsjeka, jednu samostalnu katedru, 7 centara, 157 zaposlenika i 1500 studenata, a nema vlastitu zgradu. Ključni je to problem s kojim su izašli pred ministra znanosti i obrazovanja Pavu Barišića prilikom posjeta fakultetu u zgradi Franjevačkog klerikata. No ministar kao nekadašnji profesor Splitskog filozofskog fakulteta to itekako dobro zna. Ja sam, kad sam dolazio kao profesor prije 11 godina na sveučilište u Splitu, vidio prvu maketu Filozofskog fakulteta. Nažalost, evo, nisam doživio to u ulozi profesora, ali nadam se da će se ipak realizirati. Jer Filozofski fakultet se kroz ovih 11 godina profilirao u jednu od najsnažnijih sastavnica sveučilišta u Splitu i svakako zaslužuje da dobije tu zgradu. U Velikom amfiteatru zgrade triju fakulteta ministar Barišić je danas nazočio i završnoj konferenciji projekata sveučilišta za 21. stoljeće. Svakako raduje, to je već i premijer potvrdio u petak kada je bio u Ministarstvu znanosti i obrazovanja, da je povećanje predviđeno u proračunu za sljedeću godinu za znanost i obrazovanje povišeno u iznosu gotovo 10% nominalno. To je jedan značajan znak i prvi korak u pravcu povišenja izdvajanja za znanost i obrazovanje i mi se nadamo da će u mandatu ove vlade se taj trend nastaviti. Javnosti su ovom konferencijom predstavili ključne projekte znanstveno-istraživačke infrastrukture Sveučilišta u Splitu. Prezentiran je novi iskorak prema poduzetništvu i široj zajednici kroz razvoj inkubatora, tehnoloških parkova, centara kompetencije. Sveučilište je izložilo na koji se način trude biti prisutni u zajednici, ali unaprijediti studentski standard kroz pripremljene europske projekte u vrijednosti preko 150 milijuna eura. Evo, ja prvo pozdravljam našeg premijera koji je na neki način shvatio da je razvoj Splitskog sveučilišta u programu vlade. To je prvo. A isto to misli i naš ministar, koji je ujedno i naš profesor, ali evo, i jedan i drugi su dali truda da dođu na naše sveučilište, vide naše egzistencijalne probleme. Jedan od njih je položaj Filozofskog fakulteta i drugi su ovi naši projekti evropski koje mi danas prezentiramo na konferenciji i gdje ćemo pokazati našim partnerima, ministarstvu, jednom i drugom, šta smo u ove dvije godine pripremili i sve u fazi izvršnosti ti projekti, tako da više to nije tlapnja, ali kad izbrojimo, oni su ukupno 150 milijuna eura.
Rektor sveučilišta u Splitu Šimun Anđelinović i načelnik općine Klis Jako Vetma ujedno su i svečano potpisali ugovor o darivanju općinskog zemljišta sveučilištu za budući kampus na predjelu Kurtovići Sjever u blizini granice sa Dugopoljskom općinom. Zajedno sa ministricom regionalnog razvoja europskih fondova Gabrijelom Žalac, ministar Barišić je razgledao lokaciju buduće studentske zone u Solinu i studentskog kampusa na Klisu, čijom će izgradnjom smještajni kapaciteti sveučilišta biti udvostručeni. Evo nas u rubrici Ususret izborima. Nategnuti odnosi, prepirke i međusobne optužbe. Čelnice stranke Pametno Marijane Puljak i splitskog gradonačelnika Ive Baldazara jedan su od detalja koji su obilježili aktualni saziv gradskog vijeća. U rubrici Ususret izborima više o tom političkom rivalstvu. Nakon izbora gotovo se činilo kako će dobro surađivati zajedno, ali je brzo došlo do problema odmah na prvom proračunu. U početku je nastao problem, dakle, dobre stvari ćemo podržati, one koje su loše nećemo podržati, ali ćemo vam pokušati iznijeti zašto mi mislimo da su loše, ajmo pokušati vidjeti može li se to loše popraviti. Jo? Međutim, gradonačelnik se iznenadio tim našim stavom, samo je pitao, dakle, imam li ja vaše ruke u zraku? Mislim, nemate, imate uz ove uvjete. Mislim, uvjeti nisu ni nadzorni odbori, ni gradska poduzeća, ni mjesta u Banovini, ni ništa, nego samo da je to dugoročno dobro za grad Split. Ko bi odbio takvu suradnju? Čini mi se da je svaki gradonačelnik unazad određenog doba ovdje u Splitu imao nekoga kao što je sada meni stranka Pametna, sjetite se gospodina Keruma, i on je imao svoju jednu gospođu kritičarku, da sada ne idemo predaleko. I prije toga su bili, valjda je to tako, mislim, u Splitu neko može i tako raditi svoju karijeru, odnosno svoj politički imidž graditi na tome. Godinu dana nakon prvog pokušaja, škola je ipak uvrštena u proračun. Stavio je školu u proračun zajedno sa ministarstvom, pola ministarstvo, pola grad, i naravno očekivao je naše ruke u zraku za proračun. Eto vama škola, pa ajte, glasajte za proračun. Međutim, mi i toj temi, mi to podrazumijemo isto tako političkom trgovinom. Dobro pitanje radi toga što se ovdje radi o tome, da li pristajete na neku vrstu ruka ruci mi je u političkoj, ili to prerasta pa na ruka ruku mi je dok je politički interes jednih i drugih jednak i daje doprinos cijeloj zajednici, onda je to opravdano, ali ako tanka granica koju pređete, onda se radi o političkoj korupciji i političkom pogodovanju. I gospođa Puljak cijelo vrijeme govori da sam ja na ovoj drugoj strani, da sam ja davno prešao tu crtu i da sam ja već odavno na politički korumpiran, odnosno politički sam otišao predaleko. Za njene pojmove ja mislim da je politika djelomično i kompromis. Puljak je pojasnila što je po njoj bio problem u prvom proračunu. Dakle, u onom proračunu gdje je bila škola Pazigrad, bilo je 4 milijuna kuna više za zaposlene u Banovini. Znači, mi bi trebali zažmiriti na to da je 80 novih ljudi zaposleno u Banovini, ali dobili smo školu. I kao šutimo, ali naša škola cvate. Znači, imate nekih kompromisa koje možete raditi, imate neke granicu ispod koje ne idete. Baldasar pak tvrdi kako su Banovini trebali dodatni ljudi. Nije, nego je premal. Nažalost, on je sustav funkcionira na drugačiji način. I mi ovoga momenta imamo manjak ljudi. Nama bi trebalo više ljudi zbog toga što je u međuvremenu država već prije nego sam ja došao je zakonom prebacila određene ovlasti na grad, nametnila određene obaveze i u posljednje 3,5 godine je još dodatno opteretila gradske službe. Razlika u samom razmišljanju o politici očita je između gradske vijećnice i gradonačelnika. Problem je, dakle, u ovim krupnim stvarima koje je gradonačelnik do sada donosio na gradsko vijeće, uvijek su tu u većini stvari su, dakle, bile neke stvari koje su ili su pogodovale nekim stranačkim prijateljima, ili je bilo prekomjerno zapošljavanje, ili je bilo postavljanje nekompetentnih ljudi u neka upravna vijeća, u nadzorne odbore. To je jedino što me kod njih smetalo, isto kao i u prethodnom, kod prethodnog gradonačelnika, prevelika količina bezrazložnog vrijeđanja. Jedno kad se ne slažete s ničim, glasate protiv svega i pri tome ste za mene destruktivni, a za sebe ste pametni. Ja to mogu poštovati, ali ne mogu poštovati kad vas neko bez razloga izvrijeđa. Ja njih nisam nikad uvrijedio.
Tko je u pravu, što je politika, a što korupcija, je li istina da je Banovina podkapacitirana, pitanja su koja će se zasigurno još povlačiti na sjednicama gradskog vijeća, a građani će na kraju ponovno odlučiti tko će sjediti u njemu i što je još važnije, tko će sjediti na njegovu čelu. Na trećoj sjednici Gospodarskog vijeća Hrvatske gospodarske komore Županijske komore Split fokus je stavljen na povećanje izvoza, a posebno su naglašeni skromni rezultati dalmatinskih tvrtki po pitanju internacionalizacije proizvodnje. Splitsko-dalmatinska županija, iako najuspješnija od četiri dalmatinske županije, bilježi još uvijek unatoč rastu brojki u turizmu jako loše gospodarske pokazatelje. Što se tiče izvoza smo u deficitu, naime Splitsko-dalmatinska županija izvozi oko 3,4 milijarde kuna, uvozi oko 5, nešto, takvi su podaci, što znači da ipak puno više uvozimo. A u sveukupnom udjelu hrvatskog izvoza mislim da Splitsko-dalmatinska županija sudjeluje sa nekakvih 4%. Šta daje nadu da u stvari ima jako puno prostora za poboljšavanje, ali ovo još uvijek nije dovoljno dobro. Situaciju bi, između ostalog, trebalo popraviti i članstvo u Međunarodnoj trgovačkoj komori, posebno ako bi se iskoristila savjetodavna moć te institucije. Članstvo ovakvim organizacijama i informacije koje dobivaju će sigurno doprinijeti većoj osviještenosti o potrebi izlaska na međunarodno tržište. Kao što znamo, domaća potražnja koja je sada u porastu i imamo pozitivne trendove u domaćem ekonomskom razvoju, ipak nije dovoljno i mi moramo biti orijentirani ne samo na EU koje je sad već jedinstveno tržište, već na treće zemlje i na globalno tržište. Jedino na taj način možemo stvarno doprinijeti izvozu i rastu. Hrvatska banka za obnovu i razvitak poduzetnicima nudi potporu, posebno onima koji bi se u Dalmaciji okrenuli proizvodnji ili preradi umjesto samo turizmu. Pa naša županija je od četiri dalmatinske, što ja mogu govoriti, gospodarstveno najjača. Ona dakle ima nekih 40 i više tisuća poslovnih subjekata. Ono što je eventualno, što je prostor za razvoj u našoj županiji je jačanje sektora izvan usluga. Dakle, ne samo turizam, nego neka to bude i prerađivačka industrija. Naravno, to svi zazivamo godinama, ali bi upravo takvim poduzetnicima koji se odluče ukrenuti u proizvodnju, preradu, bilo koji oblik proizvoda, proizvodnje i koji još žele to raditi na europskoj razini, odnosno globalnoj razini, svakako pružamo komunikaciju s HBOR-om kao ono što će im rasteretiti cijenu izlaska na ino tržište. Splitsko-dalmatinska županija ima još mjesta za napredak. Poduzetnicima u Splitsko-dalmatinskoj županiji koji su se deklarirali kao izvoznici, bez obzira je li već imaju dužu povijest izvoza ili se svrstavaju u onu skupinu možda novih izvoznika do 2 miliona eura, dakle nudimo proizvode koji su priprema izvoza u smislu financiranja izvoznog posla od isporuke do naplate i u zajednosti možemo osigurati, dakle osigurati naplatu izvoznog potraživanja koja poduzetnicima koji nemaju dostatno instrumenata osiguranja, ta polica osiguranja služi kao kolateral. Tako da u tom smislu potičemo poduzetnike da izlaze na inozemna tržišta i pomažemo im da stvaraju tu svoju tržišnu poziciju na međunarodnoj sceni. Na području županije lani osnovano oko 2500 novih tvrtki, ali ih je ugašeno 1700. Istodobno je u postupku stečaja bilo 250 subjekata, a u predstečajnoj nagodbi 650. U Splitsko-dalmatinskoj županiji trenutačno posluje oko 35.000 tvrtki, ali sve je to još uvijek nedovoljno za značajniji gospodarski rast. Gradonačelnik grada Zadra Božidar Kalmeta današnje jutro proveo je na terenu. Zajedno sa svojim suradnicima obišao je uređaj za pročišćavanje otpadnih voda Centar, a nakon toga i ulice u mjesnom odboru Ričine u kojima je izgrađena sekundarna kanalizacijska mreža. Svoj obilazak završio je u crpnoj postaji javnog sustava odvodnje Kaženica. Uređaj za pročišćavanje otpadnih voda Centar, otkako je pušten u rad zbog neugodnih mirisa, muči stanovnike zadarskog kvarta Smiljevac.
Iako se posljednjih godina radilo na unapređenju sustava i pročišćavanju zraka, te su neugodni mirisi svedeni na minimum, još uvijek su prisutni, te na taj način smanjuju kvalitetu života Zadrana u spomenutom dijelu grada. Velik pomak je napravljen sa, i sa tehnološke i sa tehničke strane tu na uređaju i zato imamo stanje kako je sada trenutno. Mislim da se ne osjeti ništa. S vremena na vrijeme dolazi do nekakvih ekscesa u vidu nekontroliranog ulaza, znači ne direktno našom odgovornosti, nego jednostavno tehnologija koja je isprojektirana nije u mogućnosti prihvatiti mikrolokaciju kakva je tu, jer imamo učestale i prodore mora, a s druge strane imamo i ekstremno velik sadržaj septičkih jama koji dovlačimo tu svakodnevno. Ono što je bitno reći da ovaj dio koji smo riješili nije kraj, mi smo došli do toga što još moramo napraviti i upravo sad smo u fazi pregovaranja da se ide ka cjelokupnom rješenju. S obzirom kako rješenje za ovaj problem postoji, gradonačelnik grada Zadra najavio je nova ulaganja u Zadarski centar za pročišćavanje otpadnih voda. Naš cilj je da potpuno ovdje nestane tih neugodnih mirisa i zato ćemo danas najaviti dvije važne stvari, ja bih rekao, gdje pitam i prečavač. Jedna je raspisivanje natječaja za izgradnju filtera na ovom prečavaču. To je dakle jedan proces. I drugi proces, odnosno druga stvar koju radimo i koju odvodnja radi, a to je raspisana natječajna dokumentacija za natkrivanje dva otvorena bazena za koje ljudi najviše prigovaraju, jer i vizualno je on, kad se vidi tako, taj bazen otvoren, nije dobar. Nakon ugradnje tih filtera, koji koštaju 7 milijuna kuna, od čega grad Zadar će dati 20%, a 80% Ante, ja mislim, ispravim ako griješim, Hrvatske vode, i natkrivanje ova dva bazena, mislim da ćemo definitivno jednom zauvijek riješiti pitanje neugodnih mirisa sa ovog prečišćavača, koji su, kažem, već sada, bitno smanjene nego što su nekad bili. Konačan cilj Zadarske gradske uprave dovršiti je kanalizacijski sustav te učiniti Zadar grad bez septičkih jama. Ono što duže vremena već najavljujemo i što se čitav niz praktičkih godina, proteklih 4-5 godina proteklih priprema, to je veliki projekt vrijedan 330 milijuna kuna, podijeljeno 14 podprojekata sa kojim će se praktički cijelo područje grada Zadra, uključujući i Kožine i Petrićane, ispremrežiti sa sekundarnom kanalizacijskom mrežom i kao što smo najavljivali, trebali bi u iduće 2 do 3 godine najkasnije biti potpunosti grad bez crnih jama, kao što je nekoliko puta već najavljeno. Kako najavljuju iz gradske uprave, u skoroj budućnosti stanovnike Smiljevca i Ričina neće više moriti neugodni mirisi, jer će otvoreni dio za postrojenje centra za pročišćavanje otpadnih voda biti u potpunosti natkriveno. Ujedno, dovršetkom gradskog kanalizacijskog sustava, uspomenuti centar neće se prazniti septičke jame, pa će centar moći raditi neopterećeno i na način za koji je predviđen. U Splitu se tijekom prosinca održava GastroGet festival koji okuplja ugostitelje iz Dioklecijanove palače, kako bi se još više obogatila i onako raskošna splitska adventska ponuda. U suradnji s turističkom zajednicom grada Splita, ugostitelji čiji se prostori nalaze u Dioklecijanovoj palači odlučili su udružiti snage te organizirati festival koji je šlag na torti ovogodišnjeg splitskog adventa. Ugostitelji koji se na ovom prostoru geta od ovog ljeta, pa možemo reći kroz zadnju godinu dana, otvorilo zaista puno malih, prekrasnih restorana koji nude svoju tradicionalnu ponudu. Mislili smo da je to idealno upravo za ovo vrijeme adventa, za vrijeme Božića i Nove godine, znači da ponude i našim gostima, kao i našim građanima svoje bogate menije. Na pitanje zašto su se odlučili organizirati ovaj festival, ugostitelji spremno odgovaraju. Obzirom da je Split jedna ljetna destinacija, vrlo snažna, od koje cijela, svi mi ugostitelji živimo i pristojno živimo i ne možemo se žaliti, mislim da je vrijeme da vratimo nešto gradu natrag. Znači, grad živi taj adventski život koji je vrlo bogat, sve bogatiji, imate kućice na rivi, imate prokurati, imate pjacu, imate ove neke kolege koji su samostalno napravili neku svoju priču. Mi smo mislili da je pristojno da i mi nešto napravimo, okupili smo se, sjeli i napravili stvarno u par dana jedan impresivan program. Ovako, ja sam, evo, ovdje mi je Portum, tu sam se rodila, jako sam sentimentalna, vezano za get.
Tako da mi ova cijela priča jako interesantna i genijalna ideja. Tako da drago mi što smo se udružili svi zajedno da dignemo malo nivo gastronomije u gradu, a pogotovo što je to sami centar i geto, mi izrazito drago. Ovim se festivalom šalje snažna poruka o ujedinjenosti splitske scene turističkih djelatnika u cilju produženja sezone i povećanja kvalitete usluge. Ovo je izvrsna poruka naših ugostitelja, znači uz već tradicionalne kućice smatrali smo iznimno bitni da i ugostitelji koji ostaju u svojim objektima su prepoznati, da se mogu promovirati i da mogu ponuditi ono što najbolje oni rade, a to je izvrsna ponuda koja je zaslužila da u ovo blagdansko vrijeme izađe na svjetlo dana. Teško je nabrojati sva iznenađenja koja se spremaju Splićanima i njihovim gostima u getu ovog prosinca. Gostovati će mnogi estradnjaci, ali i svjetski poznati kuhari. Građani će moći birati, imat će problema izabrati što koju večer, jer imamo neke večeri da su po dva gostovanja vrlo atraktivna u krugu od 50 metara, ali tako je, imamo stvarno zvučna imena. Osim bogatog gastronomskog programa, svakoga je dana predviđen i onaj zabavni koji u svakom objektu prati prigodan i povoljan street food, popularne cijene vina, rakija i kuhanog vina. Cijeli get je za ovu priliku ukrašen pa se lako izgubiti u čaroliji božićnog ugođaja i mirisa vrhunske kuhinje. Dan prije gradskog derbija Svetog Duja u četvrtfinalu Kupa Hrvatske koji se igra sutra u 19 sati na Parku Mladeži u novinarskom salonu stadiona na Poljudu pred sedmom silom pojavio se trener Hajduka Marijan Pušnik. Osvrnuo se na momčad Splita i naglasio kako ga pozicija momčadi iz Parka Mladeži na tablici neće zavarati. Znamo se vrlo dobro, igrali smo 3 utakmice ove godine. To što su posljednji na tablici nema nikakve veze. Ovo je četvrtfinale Kupa. Igramo na njihovom terenu. U Kupu često ima iznenađenja, ali vjerujem da se neće dogoditi u našem primjeru. Igrači će dati sve od sebe, u to ne sumnjam, kazao je Pušnik. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bile su ovo vijesti Mreže TV. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam se obratite putem naše e-mail adrese vijesti.st@mreza.tv. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Ostanite još malo s nama, slijedi i vremenska prognoza.